Pozivu. Dobar dan svima. Ja vam se prvi obraćam kao, naravno, kao predsjednik stranke, iako smo već više puta naglasili da je predsjednik i predsjedništvo samo formalne naravi. U ovoj stranci ipak glavnu riječ imaju programska tijela i članovi programskih tijela. Kažem, kao što smo više puta i govorili, smatramo da iako su ljudi navikli kod nas vidjeti predsjednika kao jednu mesiju koji makne rukom i riješi sve probleme u državi, smatram da nije tako, da je snaga ipak u ljudima, stručnim, običnim ljudima, priznatim u svojoj struci, ljudima s imenom i prezimenom, koji kod nas čine programska tijela, a koji će se pokušati uključiti u rješavanje ovoga učmale situacije u Republici Hrvatskoj, u rješavanju sustava koji je već nagrižen sa korupcijom, klijentelizmom i negativnom selekcijom, pa čak mogu reći da ne da će rješavati ili pokušati popraviti sustav, već koliko je nagrižen, da će ga pokušati ići iz korijena promijeniti. Kao što sam već rekao, programska tijela su najveća tijela u stranci s imenom i prezimenom, tako da ja kao i evo i sveučilišni profesor i stomatolog neću govoriti o zdravstvu, već o zdravstvu govoriti ljudi iz programskih tijela kao što su dr. Boro Nogalo i Ivo Žuvelo. Tako da vam ih prepuštam. Hvala. Dobar dan, poštovanje svim medijima. Ja sam Ivo Žuvela, ispred stranke s imenom i prezimenom, prvenstveno vezano za zdravstveni program. Naime, ja sam autor jednog nacrta reforme za zdravstvo. Mislim da se zdravstvo u konačnici ne mijenja kako bi mi svi htjeli. Zapravo smo svjesni da zdravstvo postoje puno problema, ali niko još nije ušao u srž. Neću sad dugo i naširoko o reformi, mogu bi malo predugo oko toga. Prva i osnovna stvar gdje zdravstvo zapravo posustaje je to da se sredstva ulažu u krive svrhe. Mislim da je Hrvatska premalo ulaže u prevenciju. Znamo da je prevencija u zdravstvu 40 puta jeftinije nego samo liječenje napredovale bolesti i mislim da su za prvi korak dovoljno da sistematski godišnji pregledi postanu obavezni. Preduvjet za bilo kakav korak je da politika izađe iz zdravstva. Hvala vam lijepo. Dobar dan svima, ja sam Boro Nogalo, član ove stranke. Upravo mi je drago što je gospodin Žuvela govorio prije mene, on ima isto kao ja, ima opomenu pred otkaz. Tako da smo mi ono atipični političari, ljudi koji su se uključili u ove stvari samo zato da bi pokušali neke stvari promijeniti. Zašto sam se ja sa 61 godinu uključio? Dakle, definitivno ja smatram da je naše zdravstvo, dakle hrvatsko zdravstvo, posebno javno zdravstvo, u banani. A reći zbog čega? Dakle, posebno kad govorimo o pacijentima, dakle, možda ne čak toliko ni zdravstvo koliko su pacijenti u banani. Vi danas imate često situaciju kad imate stvarno ozbiljan problem i kad hoćete doći u bilo koji dio sustava i kad vas dočekaju liste čekanja, kad vas dočekaju mjeseci čekanja na određene pretrage, pa kad dođete opet na nekakav pregled, pa kad vas onda čeka pojedinim stručnim segmentima, da li radiologija, spirometrija, ne znam nija, laboratori, dakle neke druge konzilijarne službe i tako dalje, onda to traje otprilike po nekoliko mjeseci. I čovjek koji je stvarno ozbiljno bolestan je ozbiljno ubanan. Ono što se meni posebno u ovoj situaciji ne sviđa je to da samo može određena elita doći sada na nekakvu ozbiljnu, na brzu dijagnostiku, brzu obradu. To je, recimo, ljudi koji imaju određenu moć, celebrity, i ljudi koji imaju određenu količinu novca. Običan čovjek je osuđen na privatni sustav. Privatni i javni sustav je, dakle, definitivno na jednim lošim koncepcijama, dakle, organiziran.